u svetištu Majke Božje Trsatske proslavljen je 5. svjetski dan siromaha. Program je započeo svečanim liturgijskim slavljem koje je preslavio riječki nadbiskup koadjutor Monsignor Mate Uzinić. U propovjedi je istaknuo kako je potrebno promijeniti svoj pogled na siromahe i u njima prepoznati najizvornije crte očeva lica. To će nas potaknuti da u siromaštvu otkrijemo konkretni znak Božje prisutnosti među nama. Potrebno je da od onog smatrati da se siromasi trebaju stidjeti što su siromašni, se mi počnemo stidjeti što smo bogati i što su oni siromašni. Da bismo ovako gledali siromahe, potrebno nam je obraćanje u kojem bismo i mi trebali postati siromasi duhom. Ono je preduvjet da bismo mogli biti Isusovi učenici. A biti Isusovi učenici znači ostaviti sve, ne biti navezani na što ni na koga i krenuti za njim. Ovo sve ostaviti znači s druge strane svoje pouzdanje staviti jedino u njega, umjesto, a mi to često činimo, ugomilanje bogatstva na zemlji koje pruža iluziju sigurnosti u krhkoj i prolaznoj stvarnosti. Samo ako budemo siromašni prolaznim bogatstvom, svjetovnom moći i ispraznom slavom, moći ćemo poput Isusa i kao njegovi učenici i mi darivati svoje živote iz ljubavi u ljubavi. Na kraju svete mise vjernicima je predstavljen kamen iz porciunkule kojega je Papa Franjo blagoslovio u Asizu u petak 12. studenog tijekom programa Svjetskog dana siromaha, u kojemu su kao jedini predstavnici Hrvatske sudjelovali predstavnici prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetog Franje i uličnih svjetiljki s dvije članice bratstva FSR-a i njihovim duhovnim asistentom. To su bili doista izabrani, probrani sudionici iz 15 zemalja, njih 500-tinjak, 550 recimo tako, sve u organizaciji jedne udruge Fratello koja se upravo bavi siromasima. Ono što je također bilo posebno na tom susretu s Papom Franjom toga petka jest da je on od nas primio i poklon, repliku ikone Gospe Trsatske, a blagoslovio je ovaj kamen kao temeljni kamen budućega prihvatilišta. On je uzet iz porciunkule kao svjedočanstvo povezanosti sa Svetim Franjom koji je ondje započeo svoj obraćenički put, tako da to doživljamo kao posebnu milost. Susret je bio dirljiv, poseban, lijep i evo, Bogu hvala, naše su dvije sestre evo bile tamo i predale papi dar i ujedno primile blagoslov za ovaj temeljni kamen. Kad smo došli u red, ja sam lijepo rekla Sveti Oče, pozdravljam vas u ime svih beskućnika iz Hrvatske. Onda sam uzeo lijepo svoju groticu, koju sam ja lijepo držala, on lijepo blagoslovio grotu, pa smo mu uručili poklon repliku slike Gospe Trsatske, pa smo malo objasnili o slici. I moje zadnje riječi su bili: Sveti Oče, nadam se da se vidimo na Trsatu. Nije rekao ne, ali samo se blagonaklono osmijehnuo i kimnuo, pa ćemo vidjeti. Program se nastavio ručkom i druženjem, a zaključen je porukom koju je Papa Franjo iz Asiza uputio putem video linka siromasima i onima koji se o njima skrbe, a koji se mogao pratiti u odabranih 12 svjetskih gradova, među njima i u Rijeci. Zatražio je oproštenje od svih siromaha koji su se zbog ostalih osjećali marginalizirani i zaboravljeni. Sve potaknuo nasljedovati Krista po uzoru na riječi koje nam je Isus uputio. Što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste.